Ja bih se nadovezao na ovo što je rekao Željko vezano za Azerbejdžan. Ja jako poštujem Robija i njegovo razmišljanje u igri koji voli, znamo svi da voli tijek ataku, držanje, posjed, lopte i sve ostalo. I u sve dužno poštovanje, kako zna Joško Jedlić reći njemu, mislim da on baš nema nikakve šanse protiv Hrvatske. Jer Hrvatska ima prejaku i prekvalitetnu reprezentaciju. Mislim da je on jako dobro locirao stvari kad je igrao sa Srbijom u utakmicu tamo u Austriji, prijateljskoj, koja je jedna odlična reprezentacija, puno kvalitetnih igrača koji igraju u ligama petice i vidio je kako je prošao. Tako da mislim i mi znamo da on ima jedan problem, vidjeli smo tamo na licu mjesta, da ima jako nisku momčad, da ima jako puno problema u prekidima, a mi imamo momčad i igrače koji izvode prekide, da mislim da i kvalitetniju momčad, i zreliju momčad, i takmičarsku. Ono što me zanima za kraj ovog dijela razgovora, gospodo, jeste li vi za to da Hrvatska s Bugarskom igra u Splitu? Željko? Ovo nakon što smo čuli od Rejića. Pa ja se slažem da bi na taj način ovi koji su to počinili da bi pobjedili. I ako postoje ikakvi elementi da se zadovolji sve što je potrebno, i ako to bude naravno stav HNS-a, onda da se tom Splitu pruži prilika da bude živ. Ali interesantno je rekao. Ne, definitivno. Povlačenje u ovom trenutku bi bilo pobjeda ovih koji su to napravili. Jednostavno, taj Split se ne smije izbrisati sa nekakve mape. Da. Ne možeš ga izignorirati. Mora ostati živ. Sad je pitanje da li sad ili vraćati malo kasnije. Opet priču na početku, ali živ mora ostati. Jasno.